Dobar vam dan, poštovani gledatelji i čitatelji je Varaždina i dobrodošli u još jednu emisiju iz ETV studija. Kao što vidite, danas je s nama predsjednik reformista, gospodin Radimir Čačić. Gospodine Čačiću, dobar dan i dobrodošli u ETV studio. Dobar dan, hvala vam pozivu. Pardon, malo, malo mi je glas nešto zeza, ali bit će u redu. A, tema nam ne nedostaje. Ja predlažem da krenemo od one o kojoj se i dalje dosta raspravlja, koja je odjeknula, a to je prosvjede oporbenih stranaka na Markovom trgu. A, taj prosvjede prema vama, koliko znam koliko sam pratila neke vaše izjave, pokazio, pokazao nekoliko ključnih stvari, a jedna od onih je da Peđa Grbin može biti vođa oporbe. Da li i dalje ste takvog stava i zašto smatrate da je to tako? <hums> Naime, ja to nisam nikada rekao. Ne? <hums> Možda smo to onda zaključili nekako, mi mediji <hums> ne, ne, iz konteksta. Ne, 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 ja sam rekao nešto drugo. Ne? ali je jako... Blizu sam bila. Bili ste bila. jako Dobro. blizu. Naime, ja nisam nikad uh, rekao da, on, da to pokazuje da on može biti vođa oporbe, ali jednostavno sama tema i svatko tko tu temu otvara pokazuje ili da nema pojma. Ni u grubo, mislim, šta je to parlamentarna demokracija. Ili da ne želi imati pojma. Pa mu je stalo da otvara i problematizira jednu temu koja ne postoji. Mislim, -hmm poštovano govoreći ovoga ne postoji tema da li ste vi žensko jeste da li sam ja muško jesam bez obzira na sve ove nove trendove ali ne postoji tema ne u parlamentarnoj demokraciji stranka opozicije koja je minimalno dva puta jača od prve sljedeće ima svog predsjednika i on je šef opozicije točka da nikad nije bilo drukčije niti će biti bez obzira šta bi neko htio otvoriti temu mm -hmm, mm -hmm. dakle nije ništa ovaj prosvjet u tom smislu logično je dokazao, je on ni on pokazao nekako. to mm -hmm. jednostavno je činjenica o kojoj nemamo šta dvojiti ne? da da e, dobro smatrate li da on može biti premijer o tome sam govorio ne o tome govorio. ja vas sad pitam <laughs> da smatrate li da o tome da može jesam biti govorio mi imamo hrvatski poučak ne? a on je a on je da jedini, ali zaista jedini, dokazano najuspješniji premijer Hrvatske ikada. Po svim parametrima je Ivica Račan. Sve drugo nije ni, ni primirisat. Ne? Ni primirisat. Bilo je nekih mojih baš osobnih prijatelja. Ne? Mm -hmm. Neki su i sad. Valentić je moj osobni prijatelj. Ne? Moj kolega iz gimnazije Mateša, ne? Moj dobar prijatelj i sad je da. Franjo Dobro, ali, e, dakle, ali ne... oni nisu bili premijeri, oni su bili produžna ruka tužbana. Ne? Da. Nakon toga smo imali premijere. Dakle, Ivica Račan uveo je Hrvatsku u Europu, do tad niko nije htio ni štapom nas dodirnuti. Ni štapom. Na pogreb Tuđmana je došao samo predsjednik Turske. Nitko nije htio doći, ni nas provod. Mm -hmm. Deset godina smo kasili sa ulaskom u Europsku uniju. Sad, pred deset dana je potpisan predpristupni sporazum, 20 godišnjica je. To niko nije ni spomenuo, ne, mm -hmm. se ne želi spomenuti, dakle to je račan. Uveo je Hrvatsku u parlamentarnu demokraciju iz jedne poludiktature jedne situacije u kojoj su se temelji mafijaške države pljačkaškom privatizacijom stvarali za vrijeme tuđmana zajedno s mesićem bez njega se to ne bi moglo desiti koji je to dozvolio kao predsjednik države mi smo postali parlamentarna demokracija ne? dobro da evo po vama I jedan mali detalj koji ne mogu ne spomenuti dobro. a to je da mi dan danas živimo na ogromnim projektima ja sam autor jednog od njih, dakle model autoceste i pravni, i financijski i tehnički i 20% BDP-a je i danas na tim autocestama. Recimo danas se Pelješki most neki pojam koji je točno 20 puta manji projekt. Mm -hmm. Dobro, shvatila sam da. za vas, Ivica Račan je jedini pravi primjer, međutim ja i dalje nisam dobila odgovor na potenje. Dakle čovjek da koji, ne ne, da li Peđa Grbin može ne, biti Ne ne, ali premijen. to je odgovor, ne. Dakle vodio je koalicijsku vladu od čest stranaka, i to ne koalicijsku vladu gdje ima Pridebke neke salite, uh -huh. satelite žetončike. ne ne koalicijsku vladu gdje su to bile stranke ja sam bio član užeg kabineta ne, stranke koje su bile ključne ne. tad je to bio prvenstveno uh -huh. hsls ali i naša grupacija uh -huh. dakle nekarizmatičan miran tih nije izigravao model jedan vođa jedan narod jedna država što je sva ova siroća nakon njega pokušavala Hadezeovska, ne? Sa nikakvim većinama, sa polu većinama, ne? Dakle, da, naravno da jedan tih, miran, pristojan čovjek koji ne misli da je popio svu pamet ove zemlje ili svijeta, nego zna da ima ljudi koji znaju pa im daje mm -hmm. onda podršku, to je premijer. Mi ga mm -hmm. sad nemamo. Dobro. Evo u kontekstu svega ovoga što ste rekli i još da se malo zadržimo na tom prosjedu na Markovom trgu Peđa Grbin je uputio poziv oporbenim strankama dakle da se pridruže da prosjeduju evo uputio je poziv da se ujedine sve oporbene stranke da li smatrate da je to uopće moguće da dođe do ujedinjenja svih oporbenih stranaka e, sad smatram to u nekakvom e, kontekstu e, lokalne politike recimo reformista i SDP-a e, vi ste lokalni SDP u više navrata prozivali zapravo da su doveli HDZ i gospodina Stričaka na vlast na, zato je nisu podržali vas da li je moguće da se sve oporbene stranke e, ujedine Gledajte, uvek postoje i jasne razine, ne? Lokalna razina to nije opće tema. Ne? Nema veze sa On, ovom Niti tko vama. pita bilo mm -hmm. koga. Mislim, pa ja o cijeloj toj priči ja razgovaram kao predsjednik stranke i član koalicije centra, koja je daleko najjača koalicija centra i ključna mm -hmm. je za svaku promjenu sutra, dakle, fokus reformisti IDS i PGS sa već dogovorenim proširenjima nekoliko ključnih još mm -hmm. političkih igrača, koji su još preostali. Razgovaram sa Peđom Grbinom, naravno, da, ne? Da. Pa ne razgovara se, mislim, ne, ne znam, mm -hmm. tu. Dakle, moguća je neka velika koalicija. Pa ne, nije moguća, nego to uopće nije tema, ne? Dakle, ponovno, nije tema, kao ni ono ko je lider, ne? To šta će neko u Zaprešiću, ne, ili u, ne znam, nema pojma. Sjetite se, bilo čega, ne, u na morteru. Da. S nekim tamo ovoga, se ne slagati. Ne? To je problem koji nema veze sa ovom mm. državom. Dakle, ovako. Ne? Uh, Hrvatska je u poziciji što je prosvjed jasno pokazao, zato sam rekao puno puta, da li je bilo 3, 5, 10, 15 tisuća, sasvim je sve jedno. Poruka je strašna. Poruka je dosta je i ona je strastveno izrečena ne? A poruka je koja dosta je to znamo to dosta je poruka to je dostaje. ovakva do sad smo osjećali gađenje nad ovom duboko korumpiranom državom na čelu sa nesposobnom i korumpiranom vladom gađenje mislim to je jedan od razloga da smo mi rekli vi nam se gadite ne mi ne želimo s vama imati posla ne? dali smo vam šansu ponadali smo se da nakon jadranke kosor koja je zaista poštano i korektno htjela čistiti tu kaljužu kriminala hdz da će Plenković biti taj. Nažalost, ta kaljuža ga je uvukla u sebe. Ok, ljudi osjećaju gađenje. Gađenje može rezultirati razočaranjem i neizlaskom na izbore. Tad HDZ pobjeđuje. Ali, sa slučajem Turudić, kad je Plenković nas pogledao u oči i rekao, vi ste hrpa kretena, ja radim šta hoću, čovjeka duboko uključenog, dokazano uključenog, u mafijaške sprege i kriminalu u ovoj zemlji postavljam za državnog odvjetnika. Sasvim mi je jedno šta vi građani Hrvatske mislite. Znamo da izlazite iz ove Hrvatske jer ne vjerujete da smo pravna država. Znamo, sve analize, sva straživanja to pokazuju. To je primarni razlog da odlazite. E ne, Turuđić će biti tu da zaštiti i pokrije sav kriminal HDZ-a. To izaziva bijes. I kod mene i kod građana bijes sam po sebi nije dovoljan on je destruktivan ali kad na bijes nadodate nadu dobivate akciju a akcija je ono što sad imamo i to je ključno u tom prosvjedu dakle osjećaj potrebe za akcijom da postoji nada apsolutno taj zadnjički prosvjed jer kažete, nije bitno koliko je ljudi bilo na prosvjedu. Ta, nije, ali... ta, ta poruka, ta atmosfera, ne? naravno da nema nikakve veze ne pa izbori su ljudi kad će izaći. Ovdje je naravno bilo važno da ih bude maksimalno koliko je tamo moglo biti. Atmosfera je važna. Ali osim atmosfere, na samom prosvjedu. Te poruke nade, dakle da smo sposobni zajedno djelovati, ključno je i ono što se dogodilo poslije toga. Šta A što se dogodilo, dogodilo poslije toga? To je poanta. Vi i ja znamo šta se dogodilo. Cijela Hrvatska zna. Ovi lokalni tu mali, mislim, koji su nešto tručali, ne, tipa stričaki i ostalo, ne, to nije ni bitno, ne. Plenković je bitan. Ko pokisla kokoš, siroče, ne, je nešto blebeta o nekim rusofilima, ne, o nekoj radikalno ljevici, mislim, ja sam radikalno ljevica koji sam osuđen pred 40 godina na 8 mjeseci zatvora, zbog ručnja socijalizma, ne? Dakle, daj prestani govoriti gluposti, jer izgled, izgledaš blesavo, ne? Se da I svi znaju da se izgubio, ne? Jadan. E, ali na to je najvažnije što je povukao kao potez. Ušao je u direktni sukup sa evropskom tužiteljicom, osobno se stavio u poziciju da veli da smatra da evropsko tužiteljstvo ne treba istraživati dalje slučaj uh, ministrice Oboljan. Mm. Dakle, ne samo da je donio Aleksa AP da se ne smije u javnosti izaći sa kriminalom. Ne samo da je stavio Turudića da to pokrije. Nego je ušao sa Evropom u sukop. Šta mu je žena odgovorila? Dakle, mali, prestani se glupariti gdje ti ne treba. Dobro nije rječnikom ali dobro. Ne, ne, rekla je vrlo uvjerno Ne mogu vjerovati da premijer Plenković pokušava zaustaviti istragu o kriminalu. U konkretnom slučaju, rekla je u konkretnom da. slučaju, jer nisam samo ja odlučila, Postoji stalno vijeće koje odlučuju od tri nezavisna državna odvjetnika iz zemalja koje nisu uključene, dakle nije samo ona, dakle Europa, ne samo ona. Čak čovjek bih rekao, ono je u suku, bo pa rekao, kaj god, ne. Tri nezavisna državna odvjetnika iz tri različite zemlje su rekla da je to kriminal koji Europa treba izražiti. Da li netko tko želi da se kriminal zaustavi, to želi sprečiti? Pa naravno ne. Ako si protiv kriminala, rećeš pa dobro, dođite, da pače dođite, ne. Mm -hmm. A ne, ne damo ovo. Dakle ti potezi pokazuju mm -hmm. da je panika. Vi smatrate da se hadeze boji da su oni ozbiljno sad uzdrmani uh, ovim prosvjedom i svime evo što se nakon prosvjeda krenulo no, događati. očito. Po vama je taj strah vidljiv onda Baš, u, u javnom prostoru. Je, ako se Fizički je vidljiv, da kod premijera i onda da, i kod, da. kod stranke pa da su poljuljani. Svi. Dakle, evo, reformisti SDP i neke druge stranke mogu činiti zajedničku listu u trećoj izbornoj jedinici. Nije uopće upitno kao što ste rekli. Da, uh, da mogu to je o, <laughs> da, Dobro, da. možemo, jel? Da. A, Eto! <laughs> to više nije tako. Tu sam vas čekala, da, <laughs> da. da. A, kad smo kod lokalnih stranka... Možemo, ali neće se dogoditi. Vjera. Dobro. Kad smo kod lokalnih stranka da. i lokalnih izbora, mnogo se spominje i a, lista Matije Posavca, Ovdje kad da. je kod nas gostovala uh, gospođa Barbara Antolić-Vupara, ona da. je rekla uh, kako zapravo Matija Posovec uh, će sa svojom listom i uh, svojim uh, djelovanjem zapravo najviše naštetiti vama, odnosno vašoj stranci, i da on ne zadira u njihov prostor, SDP-ov prostor, obzirom da je Dubravko Bilić iz Ludbrega izašao iz SDP-a pa se priklonio njemu. A e sad kako vi to komentirate? Da li on šteti vama, da. odnosno vašoj stranci? Oće li birači rađe njemu da se Mislim, u gospođa Vupara je bila upravo, on je u tom trenutku definitivno primarno ulazio kad se osnovao ne da. primarno je ulazio u prostor reformista o tome u početku o, to, o tome nema nikakvog spogna, Da, ne? dobro i vrlo snažno je ušao u taj prostor to se vidjelo i po anketama i o atmosferi ponovno mm -hmm. ne? O, međutim to jednostavno više nije tako ne? zbog čega najnovije ankete sad pred dva dana i on plako nestaje, ne? Što je tome Od... Jedna jednostavna stvar. Oduvijek se sumnjalo da je on igrač hadezea. To nije ništa, nikakva tajna. To je, on nikad nije rekao da nije, ne? Dakle, nije nezavisan. Nego da je, da on se zove nezavisna lista. Ali ne? po vama je. Ali. Igrač dakle, svi su, svi su od uvijek smatrali i obzirom na to što za, s kim se okružio Bilići čovjek koji je izašao ili izbačen kako god hoćete iz SDP-a, pa je nakon toga zbog one ono, presude da. Ove, za kriminal neke novce, što se dogodilo, nema pojma, pet mjeseci je uvjetno, jel? da može i dalje dilovat. Ok, ne? Ali on je izašao iz SDP-a i pozvao da se glasa za HDZ ovog stručaka. Ne? Dakle, javno. Ne? Ništa tu mm, nema tajno mm. I to je njegov glavni čovjek. Ne? Dakle, Matije Posavca. Matej Posavec je predsjedao središnjim odborom kad je HNS prešao u HDZ. Dakle, nema tu neke velike tajne. Međutim, on je sebe deklarirao kao nezavisni. Sve to može. I sve je to legitimno. Do trenutka krađe kad pređeš. Ali onda nakon toga se opravo izašao je van. I dalje bi bilo legitimno da izađe na izbore, dobije mandat ili dva i to preda HDZ-u. Bilo bi legitimno, mm -hmm. jer građani za njega glasuju. Međutim, sad se priča potpuno razotkrila. jer Turudić je točka na kojoj se sve razotkriva ako u ovoj zemlji netko tko se želi baviti politikom ne stane jasno na poziciju obrane pravne države a država zato i postoji da štiti ima pravne, građane, temelje, da na pravne temelje to je da. suština ideje države da, da ne spominjemo otkad je uh, ako u ovoj državi neko nema hrabrosti, je li je ucjenjiv, je li je u procesima, jer se nada da bi eventualno baš trudićem, samo državni odvjetnik, državno odvjetništvo stvara nagodbe, mm. mogao dobiti nagodbu koja bi ga mogla politički ostaviti u životu. Dakle ako ti nisi samostalan politički faktor koji braniš interese građana koji za tebe glasaju, nego si marioneta koja je teledirigirana od onog ko te drži za uš jer te uvijek može smaknuti mm -hmm. i to se sad vidjelo crno na bijelo, na ovom primjeru smo svi vidjeli, da ste čuli t od turudića od nezavisne liste. Ako se sjetite, podsjetite me, ja nisam. Mm -hmm. Pa naravno da nisam jer nisam ni mogao. Dakle, je. Matije, poslije ste dakle matija poslije. Dakle, matija se potpuno razotkrila ne prostor. samo da je sutra igrač hadezea i to je moguće. Mm -hmm. Recimo, legitimno je za HSLS da bude njihovi igrač ili na njihovim listama. Ne? Znači, nije Martijet, nikud pobjegao. Ako Posovic dobije ne. mandat, mogao bi se prikloniti HDZ-u? Ne, da bi se mogao. Mi sigurni da će da, to tako O tome biti. nema dvojbe. Dobro. Ne? Osim ako većinu ne dobije njevi centar. A onda? Kako bi se Biće onda Biće mogao... prvi na vratima. Ne? Ponovno je SDP-u <laughs> Pa u nadi, neće je tu biti sam. Ne? Dobro, doći ćemo i do toga, neće biti nego sam. ćemo jel ne može biti, ne biti sam evo imali ste jednu zanimljivu izreku, uh, to je kad ste se da. kandidirali bili ponovno za župana 2021., uh, koja je glasila: "Mnoge sam ispratio i još njih namjeravam." Smatrate li da će tako biti ovaj put? Pa, gledajte, ja sam zavidim ja na tom stavu. Osam puta, evo. osam puta ovoga sam biran u sabor. Dobro. Objektivno. Da recimo da sam, nema u policiji sigurnog, ne. Ali to recimo je jedna da sam siguran da ću bila. biti i devet. Jer mnogi reformistima predviđaju kraj, evo ovdje u emisiji, gospodin o, i Stričak, i pa gospodin izbori, Marković. I prošli izbori, i pretprošli, od kad su nastali reformistima predviđaju kraj. otkad su nastali, od prvog dana, ne? ne znam kog ste spomenuli, Jenkača? A, ne, ne, gospodin Stričak, evo rec, rekao, pa gospodin Marković. A, Stričak, pa, dobro, srečak, neki, srečak, Dakle, da reformisti da neće uspjeti osvojiti <laughs> mandat, da jednostavno, evo, vam predviđaju. Stričak je to isto, možete naći njegov izvijez sa prošlih izbora, to isto je tvrdio, ne? Pa vidimo kak je završilo, ne? Mislim, mi smo naravno u saboru, ne? I kaj ste rekli ko je još? E, gospodin Marković. A pa on nije bio u saboru, pa nema to iskustvo. Dakle, da, sređi... osvojit ćete jedan mandat. Mi ćemo svoj mandat osvojiti i naravno borit ćemo se za drugi ne mm -hmm. ovdje. Mm -hmm. Ne um, ovdje, nego u sedmoj, Ne? Isto tako se priča da, da bi haenes mogao samostalno. E sad, što bi to dugoročno značilo za tu stranku ukoliko oni odluče da će izaći samostalno e, na izbore, što bi to značilo za prostor jedno. centra na području županije. Je kako HNS. Može li on, mogu li oni osvojiti taj jedan mandat? Pa oni znaju da ne mogu, mi znamo, svi znaju da ne mogu. Ne, nema ni. Nema ni ma od mandata i točka, ok, ne, mislim, oni su zadnji puta ga dobili, korektno, izašli su sami, korektno, ali su imali potpredsjednik vlade, ministricu, prisustvo i tako dalje, ok, uh -huh. sad je to gotovo, izaći će sa HDZ-om, ili sa Matijem Posebcem, što je opet sa hdz ne. Znači neće samostalno izaći po vama HNS na izbora. Ne, uopće, nema šanse, jer nema šanse, ne? uh -huh. uh, Mislim, tako bedasti nisu, ne. Prokomentiramo ja. sad dvije glavne stranke, to su naravno HDZ, onda ja. i SDP. HDZ sad ima ministra, gospodina Habijana. Spekulira se isto tako nešto u javnom prostoru da bi i gospodin Jenkač i mo Stričak mogli preferencijalno na izbore. E, naravno, oni to nisu još potvrdili to <skup> se ja. uvijek, to je stvar stranke dogovora. Ja. E, kakav bi HDZ, kakav bi oni mogli ostvariti rezultat? Kakav hdz je predviđati rezultat? Oni su ovo, prije e, prošlim izborima osvojili pet mandata, kako vi smatrate da će sada biti? Pa znamo kako je zadnji put to bilo. Oni su za par glasova osvojili petog, sad će za par glasova izgubiti četvrtog. To pokazuju sve ankete, dakle realno tri. Vi vjerujete anketama, ankete su prema vama ne, ankete uh, su dobro pokazate, predviđaju? Ne, i ne, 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 ne predviđaju uvijek dobro. Često puta to bude dosta različito. Ne, naravno da ne predviđaju uvek dom. A to je jasno i vama i meni i svim građanima. Ali lako, svi, spominju, lako je <laughs> svi spominju te ankete, pa onda mi je pa da Pa zato jer oni pokazuju pitan. trendove i to ne sve. Ne Ali utječu li ankete na mišljenje i stav građana? Da, Recimo, djelome, mi vidimo neko je ne neko... treba se oko toga Pa ne. Jer svi znamo da ovo sad nisu ankete, ne. Ovo su sad opće slike. Jer Hrvatska nije Mislim, izborna jedinica. Izborna jedinica je za predsjednika i za europske izbore, ne? Da. Mi imamo deset država kad idemo u sabor, ne? Pa nikad mi ne bi bili u saboru da je Hrvatska osim koalicije, naravno, da, ne? deset Dakle, nema to mm. govora. Anketi će biti kad krenu izborne jedinice, ne? Ali mm. mi svi radimo ankete. E, ne ove, nego one ankete koje nam dubinski pokazuju ko je gdje. Dakle, HDZ će se kretati na tri, ok, borit će na tri. se... Na tri, apsolutno, da. Borit će se za četvrtoga, to svi znaju i oni znaju, ne, nema tu neke tajne velike, ne. HDZ ako izgubi izbore Plenkovića biti neće, jer nikad ni jedan, ali ni jedan predsjednik HDZ-a nije opstao ne na poziciji, nego ni u stranci. Svi su izbačeni. Dakle, Plenkovića zaboravite, Habijana kao njegovog ključnog igrača, bilo on je zaista njegov najkvalitetniji čovjek ovdje. Gospodin Habijan. Apsolutno. Obrazovan, suvislo govori, često laže, ali... Okay, Ministar kakav suvislo, okay. ne, no, Evo, je Suvislo... Ne, prekratko je za ne, niti niti je Ali smatite da je kvalitet. Ne, on je pametan, mladi, obrazovani čovjek koji ima jedan dobar način, kao što je i Plenković imao svoje vremeno, Ne. Često se prodaju muda pod bubrege, ali to je karakteristika HDZ-a. Nekad može se ponadati da će nešto od njih biti. Samo od Kosorice je bilo, ona je iskreno htjela. Iskreno htjela mijenjati HDZ. A ovdje je HDZ promijenio Plenkovića. Na Habijanu još radi, ne? Ovoga, dakle, Habijana skupa sa Plenkovićem biti neće. A ova baza, ova, procesionirani e, obiteljski nasilnici, pijanci, niš koristi, ne, ti će ostati. O kome vi pričate konkretno? Ko je procesionirani obiteljski nasilnik? To pogledajte sve crne kronike, pa naših župan, ne. Kako ono velio SDP junak, ranih jutarnjih sati, <laughs> da, da, koliko se ja sjećam. Bilo je svakakvih izjava <laughs> u ovom studiju. Je, bilo je. Dobro. Dakle, ovi su mu rekli ovo, a on je njima rekao šta. Po vama Plenković... njima bijele miševi ne? <laughs> po, po vama Plenković, dakle, za tri mandate i Plenković ne. neste iz političke da. scene. Ako izgubi, izbore, ako izgubi izbore, Plenkovića nema. Dobro. O SDP-u smo već govorili na početku. a Kakav je raspod priviđate onda SDP-u? Sada su dva scenarija. Ako dođe do ujedinjenja i ako da. ne dođe. Kakav će biti rezultat za SDP? S jedne strane, ako, ako, što se nas tiče, mi moramo voditi računa, svako ima svoju dimenziju. Ne? Da. Da budemo potpuno jasni. Naša dimenzija nije da budemo lideri oporbe. Objektivno, ne. Uh -huh. Mi možemo biti lideri opozicije jer smo u županiji Varaždinskoj. To je nešto drugo, ne. Ovdje govorimo o državi, ne. To nije naša dimenzija. Naša dimenzija je da zajedno sa drugim centrističkim strankama, rekao sam, Fokus, Reformisti, IDS, ja. PGS, pa ćemo, nadam se, imamo takve dogovore proširiti to ojačati koaliciju mm -hmm. Ne. Neki koji do jučer čak i nisu o tome razmišljali na taj način, a spremni su, za raci, recimo, razliku od Matije Posavice, jasno reći ne HDZ-u prije, ne HDZ-u sad, ne hdz sutra, mm -hmm. nakon što se razotkrio kao zaista suštinski kriminalna organizacija, zašto je osuđen, na kraju kreva, jedine u Europi. Mi smo svoje odradili, mi svoj prostor imamo, mi smo svoj mandat i svoje prisustvo osigurali, ali možemo pomoći da se napravi puno više. To je odgovornost esdepea oni to razumiju, mi sa Vodstvom naravno prvenstveno sa Peđom o tome razgovaramo i kao koalicija i ja osobno mm -hmm. I ja bih rekao da sam siguran da tu razinu odgovornosti, ili takvu poruku je poslao, ne? kao što ste čuli nakon da. prosvjeda, peđa, ne? okupljenja najširih mođu, mogućeg, da on to razumije. Naravno, da i on zna da nije samo odgovornost SDP-a, nego i njegova osobna. Ali svako svoju odgovornost nosi, to nema spora. Kad je pozvao na okupljanje, njemu je bilo potpuno jasno da možemo, on se neće odazvati. Ne? On je pametan čovjek, da. ne, pa nije on od jučer. Ne? Mm. Već su mu to rekli, njemu je to bilo jasno. Da će ponovno nešto petljati, bi mi, tebi, ne bi, ne bi, tebi, točka sto, te ne bi, točka sto. Jer smatraju da oni kao stranka koja se obraća prvenstveno mladim ljudima, ima tu tehnologiju, ima te poruke, ima internet, to dobro radi, zaista dobro radi, da će povući više ljudi nego što bi u koaliciji Možda to misle, a možda samo tako kažu da to misle, zato da imaju alibi. Ne? Dobro, uh, Ali nije ni važno. Možemo, vjerojatno neće ići. Vjerojatno. Uh, uh, SDP dakle... Ali SDP sa partnerima će ići i bit će nositelj buduće vlasti. Ne? Koliko mandata? Koliko mandata? Pa dovoljno da dobije, ne, zato je li potpuno jasno ko tu može dobiti i ko mora dobiti. A kad bi mora SDP, dobiti 76. Kad bi sam išao o SDP, da li bi dobio, dobi? ma ne, dobio. Ma ne, dovoljno mandata? Koliko ma Koliko bi mandata mogli dobiti? Ma nema govora o tome, pa ne, mislim, SDP je to potpuno jasno, ne. To sam Otpor... shvatila naravno. Pa svakome je potpuno jasno. Pa HDZ zna da ne može ni sanjati kak, kakva vlast, ne. Pa mislim, pa nemajte, mislim, pa nismo djeca, dakle, ne. Pa ne? Pa HDZ da... zna da on nije ni blizu vlasti, ne ima svojih 25% gdje je to od pobjede. Ima domovinski pokret za to, ne? Ima Matiju Posavca, ne? Mm -hmm. Ima takve, ne? Dakle, neke veće, neke manje. Ali onda po vama hdz to neće biti dovoljno uh, da sastavi vladu, ako nego će budemo, sastaviti sdp Ako sa budemo i ole pametni, strankama. cijela druga strana, koja će uključiti i neke stranke koje kod nas uopće ne postoje, koje kod nas nikad nisu ni u najmanju općini imali ni jednog vječnika, koje mi uopće ne zanimamo, treća izborna jedinica, mm -hmm. ne, Varažinska mm -hmm. treća izborna jedinica, to je recimo možemo, ne, to je recimo most, ne, to je recimo domovinski, malo manje, jer ima bar jednog čovjeka, ne, da. ipak ga ima, ne, koji nešto i progovori, mm. ne, ali ovi naravno, čem govorimo, ne? Uh -huh. kakav most, kakav, kakvi možemo, ne, oni mogu samo doći, mi smo tu da vam iz Zagreba dođemo soliti pamet, ne, A uopće, vi nas uopće ne zanimate, bez obzira što recimo politički možemo apsolutno u 99% isto što ja mislim, i što je most u 99% sve što ja ne mislim, ne, da, nije važno, ali sam sama, sam način djelovanja je isti, ne? dobar dan, mi smo došli da vam solimo pamet. Ja? <laughs> Dobro, e, sve pitamo, pitat ćemo i vas. Izvolite. Za bale... Um... Smatrate li da će 100% financiranje od strane evo, države, vlade, kako da. god eh, fonda, eh, donijeti političke poene HDZ-u ili si je ne Neven Bosilj time osigurao eh, drugi gradonačelnički mandat? Eh, to je baš izjavila evo, gospođa Barbara Antolić upora da je ona uvjerena da je gospodin Bosilj eh, time osigurao drugi eh, mandat. A naravno, HDZ opet eh, vjerojatno ima svoj neki pogled. Ja Što sam, vi mislite, komu ja sam uvjeren godove? da su oni uvjereni ko to oni. I jedni i drugi, ne? Dobro, ali što Ja vi sam mislite? uvjeren da su oni uvjereni, to se zove wishful thinking, ne? Da. I to je dobro. I to je, je to u redu. ljudski, ne? Da. Dakle HDZ misli da je dobio poene, ne ne? Sigurno SDP je ista, u nekom ne? mjeri dobio. Sigurno je dobio, JSP. Pa to nije ista, sporno, tako. Da. Ne? Davno su te novce trebali dati. Svim drugima su u Hrvatskoj, naročito jugu, ovo i tako dalje, jel? Dali. Nama nikad Sad su izbori, pa su dali. Ok. Ove druge troškove će pokriti grad, ne? To će dones političke bodove, pa to naravno da je neupitno. Zato su to i napravili, ne? Mm -hmm. Gradonačelnik. Grad će platiti koliko vidjet ćemo, ali ne male novce u svemu onom što se valja iza da. naštoga HDZ-a i svi drugi, i ja upozoravam od prvog dana, ne? Znamo da će biti tako. Koliko? Vidit ćemo. To će ili povećati ili umanjiti plus koji se dobio na balama. To ćemo još vidjeti, do izbora mm -hmm. lokalnih ćemo još vidjeti. Ne? ne biste Prima onda rekli da je sigurno da je gospodin Bosisi osigurao drugi gradonačelnički pa mandat? Naravno da još... nije. Ne. Na drugoj strani imamo HDZ i Čehoka, o tome spora nema. A na strani Bosilja, ako on bude u drugom krugu, ćemo sigurno biti mi. Nećemo, mi nismo, mislim... Mm -hmm ljudi koji će stati zade za ADZ i će hoka, jer nećemo. Ne? Ali, naravno, još puno toga mm -hmm. će do tada se dogoditi. Ne? A propos Hoka, što uh, rješenje Bala znači uopće u kontekstu evo, eventualnih ambicija, ponovnih ambicija Ivana Čehoka kad pričamo i o On, izborima mi i o Sigurno imate ambicije što i javit se. Da sve. Smatrate da će se ponovno kandidirati za gradonačelnika? kako će to se otjecati i rješenje bolani? Baš ne briga. Ne. Baš <laughs> da, da, šta će, <laughs> će čivok, <ne? laughs> Dobro. Mislim, pa nije to tema ozbiljne emisije. E, pa je, ovo je ozbiljna emisija. Pa da, li će mene... hop nije tema, ne, baš me briga. Ne. Mene zanima, evo, Aha, što, dobro, što, okay. što Ajmo uh, dalje, mislite. Ajmo dalje, da ne gubimo da li, vremena. Da li će imati ambicije? E, Imaće ambicije. E, Dotaknimo se još samo dvije evo, stvari kada je reč o politici. E, što reći o EU izborima? Evo, upravo u kontekstu ovoga svega što se događalo, dakle, ovih prosvjeda, tih poruka, dosta je. to će se sigurno reflektirati i na neki način na rezultate EU izbora o tome spora nema uh -huh. reflektirat će se kakva god forma izlaska bila HDZ te izbore dobiti neće ali bilo bi jako dobro da se pošalje poruka jedinstva mi ćemo proći kao centar uh -huh. ne? Ali to što ćemo proći kao centar, ne? to je FLEGO, ne? Ide čovjek. Mm -hmm. Mi ćemo podržati. I u toj smo koaliciji. Ali bilo bi još bolje da damo opći doprinos i da se HDZ prizemlji i na evropskim. A što se tiče predsjedničkih, ne? Milanović ih pomesti, ali bukvalno pomesti. Ponovno? Prvi put nije ih pomeo. Prvi put je jedva prošao. Dobro, mislim na drugi mandat. Da budemo ono. precizni prvi put da, i jedva da. prošao. Ne? Mm -hmm. Neočekivano prošao. Ne? A sad će ih pomest. Moguće da čak u prvom rektore. krugu. Naime, razotkrilo se on, to stalno govori, ali sad se to potvrdilo. Ne? Da je HDZ zadržao svoju suštinu kriminalne organizacije, da je sad dobio i formalno potvrdu, sa ovim AP, Turdićem mm -hmm. i sukobom sa europskim pravosuđem, pokazalo se da nije Milanović taj koji ruši temelje pravne države, o čemu Plenković stalno govori, ne? te ovaj protiv zakona, te protiv ustava, da je to upravo Plenković. To vidite, ne, niko ne može usporiti. Imate sad kundida, ne? Čestitam našem generalu, Ivančanu, tu našem čovjeku. Mm -hmm. To samo pokazuje ko je, koliko je taj mentalitet ozbiljan i odgovoran. To je već drugi. <laughs> dakle, svi su rekli ako će, kako će, pa ne znam, ambasade, pa se ne znam, oko, ne znam, tamo zapovjednika, čas počasne bojne, raspravljalo šest mjeseci. Ovo je najviši vojni čin. Na, o, najviša vojna pozicija, funkcija, mm -hmm. ne? U roku od jedne minute se sve dogovorilo, ne? Da li je logično? Je, bio je zapovjednik opne vojske, ne? Normalno da je on taj, ima sve kvalifikacije, sve. Pa da je tu Banožić. Pa mi bi još nakon izbora šest mjeseci raspravljali, ne? Zašto? Je li to čovjek, klaun, koji je trbohozborac, koji je ona lutka koji je trbuh zborac Plenković koristi da udara na Milanovića, ne? Da ste čuli jednu riječ sukoba između Anušića i, i, i Milanovića? Podsjetite me, mi, ni jednu riječ, jer više nemamo lutku. Nije važno što se ja politički ne slažem sa ministrom, ne? Uh -huh. A to je čovjek koji ima svoj stav, uh -huh. koji nije bedaček kog ovaj voda koji je tamo slučajno on ima svoju političku bazu u Slavoniji. Njemu Plenković ne može reći ništa. A kamo li radi majmuna od sebe i odi u sukob a da nemaš pravne temelje sa milanovićem ne sukoba nema sve se dogovara u interesu zemlje to samo pokazuje da ta klaunijada od grč radmana na ambasadama je nepotrebna i da ga plenković ne voda kao što je do jučer vodao banožića mi ne bi imali problem dakle problem za funkcioniranje pravne države u hrvatskoj nije milanović bez obzira na stil nije mu Problem je Plenković, ne? Nije vas njegova retorika naštetila. Ne smatrate... No, protiv, jako mu je koristio. Dakle, vi smatrate da si on svojim. retorikom možda u Možda neki, jer mi se, im se to ne dopada kao retorika. Mm -hmm, možda jednog neki. Jednog predsjednika, recimo. Da, ok. Da. Često se ni meni ne dopada. Bez obzira što smo prijatelji, ne? Gledamo u kontekstu... Uh, okay, dojma da, razine prebavane. komunikacije i tako dalje, ne? Dobro. A naročito ne udarci privatni na obitelj. To se ne radi. Ja ne radim. Nema smisla to raditi. Ne treba to raditi. Da. Ok. Ali, centar lijevo, kad i ne prihvaćaju retoriku, zadnje što će napraviti je da glasuju za HDZ. Nikad. Možda neće izaći na izbore, ne? Ali desnica, i to naročito krajnja desnica, koja je poštena, ne? koja možda u svojim stavovima je radikalna i meni neprihvatljiva po stavovima, ne? Ali u smislu integriteta i poštenja vidi taj Anošić, mm -hmm. koji naravno je sad u HDZ-u, pa ne govori javno, nekad je i to govorio. Ali puno njih, ne, koji barem misle da su pošteni, ili jesu pošteni na desnici, će glasati naravno za Milanovića. I to je jasno i Zoranu i meni i svima koji se bave politikom. Da. Dobro. I za sam kraj dotaknemo se malo gospodarstva. Njemačka u krizi uh, koja se već uh, preljeva, možemo reći, na yeah. lokalno gospodarstvo. Osjeća se u nekim granama industrije uh, manje izvoza, pogotovo naravno oni yeah. koji su vezani za područje Europe, oni koji nisu vjerojatno yeah. osjećaju malo manje. Evo vaše mišljenje, evo, uh, da li je došao zapravo kraj eri uh, u tom kontekstu uh, gospodarstva kako smo poznavali recimo posljednjih sedam ili možda deset godina, da li se događa nešto novo i trebamo li se zabrinuti za domaće gospodarstvo? Mi se trebamo jako zabrinuti za domaće gospodarstvo. Spiskali smo, potratili smo veliki dio novca koji smo do sada od EU dobili. Na ključne reforme nismo potrošili ništa. Pelješki most je super stvar, ali gospodarski gospodarske ne nosi ništa, ne? osim nacionalnog ponosa. Ne? Turistički nosi. Ali recimo, minimalno. Minimalno? Pa ne znam, ne? minimalno. Ne po kaj. Uh -huh. <laughs> pelješki most ne? To dobro. je primarno av avio destinacija ono je dobro, nekretnine, ali to je malo. Uh -huh. To sve to recimo sa autocestama uopće nije u istoj rečenici. Ne? Projektirao Slovenac, gradili Kinezi, platili Evropljane nešto. <laughs> šta to ima s nama ne? dobro gospodarstvo <laughs> ovoga dakle gospodarstvo a da nismo napravili te ključne pomake kao što je recimo bar u infrastrukturi brza pruga rijeka pešta koja bi nam omogućila tu vrstu eksplozije i cijeli niz drugih u zdravstvu ništa ne i tako dalje mm -hmm. dakle to će nas koštat. mi ovog trenutka živimo na europskom novcu pola a pola na doznakama naših radnika 8% BDP-a. Uh -huh. Dakle najviše u Europi. Evropski novac će završetkom ove ove priče završiti. Šta se nama dogodilo? Mi smo na najosjetljivoj populaciji 65 godina i više. Koja je veliki dio naših građana koji su tu. Došli na granicu siromaštva koja je bila kad je Plenković došao na vlast 26%, a sad je 33. Dakle dramatično smo porasli sa siromaštvom starije populacije. To samo pokazuje da mirovine nisu pratile. Bez obzira na ove priče, mi dajemo. Mi Gdje se ti podaci mogu naći? Svagde. Javno objavljeni, svi, niko ih ne spori. Ni na kakav način, nikad ih niko nije osporio. Ne? Istovremeno, Slovenci, mogu vam postati studiju, ne? Uh -huh. Tak samo da imate, za to se radi Uvijek studije. Volim inače... imati. Iz... Da, da, posla ću vam ja studiju. Istovremeno, Slovenci su svoju stopu siromaštva za tu populaciju, sa 17,5 smanjili na 17,1. Dakle, u istim dramatičnim situacijama oni su poboljšali stanje i onako su bili dva put bolje. Ne? nisu bili dva put, ali sad su dva put. Sad mi smo na 33, a oni na 17,1. Što se tiče plaća, ukupna masa plaća koja se sad dramatično povećava je povećana je jako za 50% ali u međumirnu, od dolaska Plenkovića do danas, budžet je povećan za 100%. Mm -hmm. Dakle, budžet je rastao 100%, a plaće puno, 50%, ne? I ima puno parametara. Recimo, zadnji koji je zanimljiv, da su plaće u prosincu, za prosinac, 12. mjesec, u odnosu na 11. pale za 3,3%. Ne znam da li ste vidjeli primorca koji je rekao da on to ne može vjerovati. A državni statistički zavod je to da, objavio. Ne? Da. Dakle, polako sa tom, sa tim hvalisanjem oko gospodarskih uspjeha, da dobivamo najveći evropski novac, zato jer smo najveći bjednici u Europi, a kriteriji, gospodarski, ne, uh -huh. a kriterij kad se to utvrđivalo je bila 19.20. kad je već četiri godine Plenković bio na vlasti. Onda je Evropa otvrdila da smo najgori pa nam treba najviše pomoći. To je doprinos Plenkovića ovoj zemlji. Dobro. Gospodine Čačić, hvala lijepo na gostovanju. Bili smo evo sadržajni. Nadam se imat ćemo još prilike razgovarati yeah. u narednim emisijama. A vama, poštovani gledatelji, hvala lijepo na pozornosti. Želim vam ugodan ostatak dana. Doviđenja.